rade i naši partneri, ali i ostale udruge osoba s invaliditetom, zato što je tamo veliki broj osoba s invaliditetom. Hvala vam lijepa. Dobar dan svima. Imam priliku izreći pred svima vama da mi je veliko zadovoljstvo i čast što je Centar za autizam bio partner u ovom projektu zajedno sa srodnim ustanovama koje se bave evo, sličnim poslom kao i mi i sa udrugom. Projekt nam je doista donio veliku korist, najprije u održavanju radionica, u prijenosu znanja, gdje je razgovor između stručnjaka, izmjena informacija doprinijela razvoju jedne kvalitetnije prakse i profesionalnom usavršavanju naših djelatnika. Dobar dan svima, lijepo vas pozdravljam, pozdravljam gradonačelnika, pozdravljam naše partnere, sudionike u projektu, sve vas koji ste danas došli na ovu završnu konferenciju kao i predstavnike medija. Svaki projekt započinje zapravo jednom konferencijom na početku i završava ovom konferencijom kao kraj našeg projekta. Sjećam se još 2020. kada smo u lipnju ovdje isto tako najavljivali projekat kojim je danas, evo ili ponedjeljak, kako je rekla kolegica, došao kraj. Moram reći da, iako je 2020. godina bila puna izazova, izazova koji još danas traju, za nas je bila prilično dobra jer smo kao ured i kao grad bili nositelji tri projekta iz Europskog socijalnog fonda koji su namijenjeni najranjivijim skupinama, a danas o projektu koji završavamo i govorimo namijenjen je osobama s invaliditetom. Moram reći da u gradu Zagrebu živi 13% osoba s invaliditetom, a kada računate da taj invaliditet se ne dotiče samo te osobe, nego se dotiče i njegove obitelji, onda znamo da govorimo o 1/4 naših sugrađana koji se dotiču sa tim problemom, tako da je svaka ovakva aktivnost, svaki projekt itekako dobro došao i zapravo pokazuje da nama u fokusu socijalne politike, ali i u radu ove gradske uprave, jesu upravo ranjive skupine i osobe s invaliditetom. Pozdravljam posebice gospođu Klopota iz Centra za autizam, naši partneri na ovom projektu, isto tako naravno gospođu Kalača iz gradske ustanove Centra za rehabilitaciju Siluer, naravno i kolege sve ovdje koji su prisutni iz gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravlje, zdravstvo, osobe s invaliditetom i hranitelje. Prije svega, evo, doista mi je veliko zadovoljstvo biti na ovakvim događanjima kada imamo završnu konferenciju za medije u sklopu jednog uspješnog projekta koji je podigao kvalitetu života ne samo za osobe s invaliditetom, nego isto tako i za članove njihovih obitelji, što isto tako često trebamo imati na umu. I to upravo novcem iz Europskog socijalnog fonda, znači europskim novcem, i na taj način posebice u Novom Jelkovcu, koji, kao što smo i čuli, gdje živi dosta osoba s invaliditetom, gdje je potrebno da socijalna politika grada Zagreba ide u smjeru što veće zapravo pružanja usluga, van institucionalnih usluga u samoj zajednici osobama s invaliditetom, ali se tako i njihovim članovima obitelji. To je jedna politika grada Zagreba, to je politika kako mi vidimo, socijalna politika 21. stoljeća, da upravo se na taj način integrira osobe s invaliditetom u društvo, isto tako da se pomogne i integrira i socijalna inkluzija djece sa poteškoćama u razvoju. I za to postoje različite metode i vjerujem da ovakva provedba projekta, upravo gledate razdoblje projekta, on je bio produžen za 2 mjeseca, krenuo u lipnju 2020. Znači, netom nakon potresa za vrijeme pandemije nije bilo lako ovaj projekt odraditi, ali našao se način, našao se volja. Čuli ste da se nekad to radilo na otvorenim prostorima, nekad online, što se tiče različitih radionica. I ipak se ovaj projekt uspješno završio i kažem time direktno se podiga kvaliteta života osoba s invaliditetom, ali isto tako i njihovim članovima obitelji. Hvala svim izvoditeljima projekta, svim projektnim partnerima, svim korisnicima projekta, svima vama medijima koji ste pratili ovaj projekt. I ovo, kažem, nije kraj, nego početak, ja bih rekao, novog projekta, ali i jedne nove usluge koje će se posebice novom Jelkovcu pružati osobama s invaliditetom. Evo, hvala vam.